Zajedništvo se okupilo u Grudama gdje je održan predizborni skup Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine na čelu s predsjednikom Draganom Čovićem i izaslanstvom, te mnogobrojnim simpatizerima i članovima stranke i stranaka okupljenih oko Hrvatskog narodnog sabora. Izaslanstvo na čelu s predsjednikom Čovićem uz položen vijenac zapalili su svijeće poginulim braniteljima. Predizborni skup otvorio je Ivan Leko, predsjednik općinskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Grude. Ulazimo u ove izbore uvjereni kako ćemo sačuvati onaj čvrsti lanac opstanka Hrvatskoga u Hercegovini, a u tom lancu možemo slobodno reći županija je zlatna karika, poručuje Zdenko Ćosić, nositelj županijske liste za Skupštinu Zapadnohercegovačke županije. Govorili smo o blokadama, govorili smo o kašnjenjima socijalnih davanja, o neisplaćivanju porodiljnih naknada, govorili smo o neplaćanju doprinosa i tako dalje, govorili smo o problemima. U ovoj kampanji o tom ne govorimo, zato što smo to riješili. Danas govorimo o projektima, danas govorimo o našim sektorskim strategijama, o EU fondovima. I danas obećavamo da ćemo i nakon ovog mandata zadržati našu županiju na poziciji najrazvijenije županije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Stanko Musa, nositelj lista za parlament Federacije Bosne i Hercegovine, istaknuo je kako pažnju treba posvetiti razvoju malog i srednjeg poduzetništva kroz jačanje institucija koje pružaju potporu poduzetnicima. Ja ću istaknuti da je nama u županiji poljoprivreda najveći potencijal. Moja obveza je unutar kluba HDZ-a Bosne i Hercegovine u parlamentu nametnuti poljoprivredu kao jednu od najvažnijih tema, učiniti poticajnu politiku dostupnijom i činiti sve kako bi osigurali održivu i stabilnu poljoprivrednu proizvodnju na dugi rok, a time i opstanak naših sela. Predrag Kožul, nositelj liste za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, govorio je o velikim političarima koji su ostavili velik trag za zajedništvo, slobodu i suverenitet. Mi imamo, rekao bih, jedan početni inicijalni stupanj narodne slobode i narodnog suvereniteta. Svoji smo na svome, biramo svoju općinsku, županijsku vlast, šaljemo naše predstavnike u Sarajevo, upravljamo ovim prostorima, govorimo našim hrvatskim jezikom, obrazujemo se na njemu, držimo i slavimo naše svetinje i borimo se za život u ovoj našoj Bosni i Hercegovini. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine, dr. Dragan Čović, ukratko je predstavio izborni zakon. Osvrnuo se na gospodarstvo i gospodarske aktivnosti, razvoj turizma te prometnu infrastrukturu, informacijske tehnologije, ali i demografiju. Obitelj kao najveću osnovu društva. I zbog tog sam više puta, očito bi to po Bosni sad kad hodam posljednje vrijeme, pozivao prijatelje Bošnjake, prijatelji Srbe, da se ne miješaju oko legitimnog izbora predstavnika hrvatskog naroda, na bilo koji način. Dozvolite da hrvatski narod ima mogućnost birati svoje predstavnike i hrvatskog člana predsjedništva, ali jednako tako vitalno, o tome je vas nekako govorilo, naš dom naroda. Dok god Ustavu imamo, Hrvat, Bošnjak i Srbin, bez obzira što članovi predsjedništva i klubovi domu naroda, legitimno predstavljanje je jedina osnova za koju mi trebamo sve dati. Da bi se u tom uspjeli, mi smo se sačuvali kao politički narod zadnjih 20 godina. Sjetite se Hercegovačke banke i sve što smo proživljavali na različite načine. Sjetite se svih pritisak koji smo imali. Tada je bilo izračunato, razdijelit ćemo se, nestaćemo s političke scene. Ostali smo kao politički narod. Bez nas se danas ne može donositi nijedna odluka u Bosni i Hercegovini. Ja vas uvjeravam i nakon 8. listopada, nijedna odluka u Bosni i Hercegovini neće se moći donositi bez hrvatskog naroda. Bez vas. Ono što radimo, radimo za dobro svog naroda, za svoj dom i domovinu, poručuje predsjednik Čović.